ne osjećam nešto što u životu morate jednostavno doživjeti. Susret Kristo. To mi je najbolja prijateljica, pa sam je dovela prvi put ovdje i pokazala kako je zapravo ljepota kad imaš Isusa u sebi. Toliko blagoslova koliko Bog ovdje posije na svoj narod, to je jednostavno, ne može čovjek zamisliti. Zato uvijek je lijepo doći u Šurkovac. Kad se vratim sa mise iz Šurkovca, onda me par mjeseci ništa ne boli, a baš ništa. Prekrasno, Isus živi. Po njegovim ranama ja sam ozdravila. Ja, da mogu do neba odletiti, odletila bi od sreće. Od toga što sam svjesna da je dragi Isus postoji već odavno i što mu vjerujem, što je Svetog Duha poslao. Evo, ovo sam svjedočanstvo nosila sad fra Ivi. Ovo je moj sin pokojni koji je poginio. Od 17 godine čerka i sin živi, unučad od čerke. I stavio mi je presveto na prsa i ništa i na glavu i ostanem stajati i onda još posvetio moju dječicu. I toliko sam sretna, rekla sam hvala ti Isuse, hvala, hvala do neba te, hvala. Ja sam prije dolaska znala da će ona biti izliječena i vjerujem da je. Uglavnom baš neka dobrota i ona toplina i mirnoća u tebi kad dodirne fra Ivo i treba to doživjeti lijepo. Hoćemo u svakom slučaju, trebaš jer i dalje tu vijest. Kad fra Ivo dođe blizu, meni je srce onak jako lupalo. Nisam pala, prevelik sam kontrol friki. Obraćenje. I doživli smo, nemam riječi. Tu su riječi hvale i hvala, hvala, hvala. Mogu nositi svoj križ, mogu pobjediti. Pobjedila sam, sve sam pobjedila s Isusom. Želim da uvijek živi sam, jasnije. Bio sam u Međugorju, jako mi se svidjelo i onda sam čuo da fra Ivo radi čuda i sad sam to osjetio i duhovno i na druge načine. Ako ne voliš ljude, ne voliš ni Boga. Ako voliš ljude, voliš i Boga. A i Bog mora biti na prvom mjestu. Isus je sve. Bez Isusa se ne može živjeti. Žao mi je ljude koji ne susretnu Isusa. Da žive u toj ljepoti, u toj radosti. Oslobađaš se neke negativne energije, ispušaš se, ostaviš se problema i tako. Živjeti Isusa je jedini normalan način za funkcioniranje u ovome vremenu danas. Ozdravila duša, tijelo, kad to morate doživjeti jednostavno, rečeno, ne možete to, ne mogu vam ja to opisati. Nikad se nisam ljepše osjećala što danas. Svaki dan ne mogu, boli me sve. Danas niti me boli, niti sam žedna, niti sam gladna. Pa ono što sam htjela da mi se dogodi, da mi kao dok sam u snu, dok mi Isus, da mi Isus pokaže, to mi je pokazao i jako sam sretna. Puno emocija, zahvalnosti, tak. To je to. Hvala Isusu. Bitno je doći i ovo osjetiti jer se čovjek zapravo mijenja iznutra. Od sebe polazi. I od sebe daje Bogu svoj život, svoju djecu, svoju obitelj. I to je najvažnije. Mislim da nam stvarno Bog treba biti na prvom mjestu. Osjetilo se da je Isus ovdje, da je Isus živ s nama i eto, hvala Isusu i fra Ivi Paviću. Puno smo smjereni, malo se zdravstveno stanje ide na bolje i nije tako da isplati se doći. Pa čovjek doživi spoj neba sa zemljom. Meni je najljepše bilo kada je Ivo Pavić položio ruke na mene i osjećala sam se jako lijepo i kao da nekako duh loši izlazi iz mene i dobar ulazi, zato pozivam sve da dođu u Šurkovac. Bilo je fantastično. Ja sam bez riječi stvarno. Isuse, hvala ti, to je sve što ću reći. Šta ja znam, kad sam gledala ljude da padaju dole, ono, nije da me strah obuzeo jer sam u Božjoj kući, ali opet mi nije bilo ono nekako, šta kako da kažem, da mi je bilo sad nešto, sve jedno. Pomislila sam u trenutku kad će me dotaknuti da neću past, ali sam pao. I bilo je predivno. Ošla mi je tlak, ošla mi je zglobaju sam otišao na desnu stranu, pio sam tablete i išao doktoru, sad više ne. Nakon prvi put odmah mi se desilo da mi je kćer se počela liječiti i tako, da su se neke stvari pokrenule i tako. A sad kasnije naprosto nešto te vuče da dođeš po novu snagu, po novu energiju.
počivati u Duhu Svetom, to je nešto posebno. Jednostavno treba doći i proživiti to i treba osjetiti jednostavno nešto posebno. Ko sebi misli život promijeniti i novo srce da promijeni i da dobije, neka ide na duhovnu obnovu. Bog Isus, dođite ljudi, svi u Šurku vas predivno je, stvarno iskreno vam kažem svima. Pozivamo sve i obratit ćete se sigurno. Dobro večer, poštovani gledatelji. Nalazimo se u župi Presvetog srca Isusova u Šurkovcu. Za sve one kojima je to mjesto poznato, poznato je po Frajevi Paviću i svim čudima koja se zbivaju na ovom svetom mjestu u ime Isusovo. Evo, nedjelja je i to nedjelja, bijela nedjelja, nedjelja Božanskog milosrđa, gdje je također bilo još jedno slavljenje, posebno slavljenje. I evo, Fra Ivo, hvaljen Isus i Marija. Hvala i vama što ste me pozvali u emisiju nastupati prvi puta na Laudato HR. Danas smo opet svjedočili velikoj količini ljudi. Svake subote imamo ovdje misu za ozdravljenje, imamo molitveni susret najprije, a nedjeljom uobičajeno je misa pučka, misa za ozdravljenje i nakon svete mise bude pojedinačna molitva i redovito dolaze ljudi iz svih krajeva, njih ovdje privlači Duh Sveti, privlači ih Isusovo srce, bili ste svjedoci danas, da je bilo jako puno ljudi i veliko slavljenje ovdje i zapravo osjeti se da je crkva živa, da je Duh Sveti živ, da je Isus i danas prisutan, ozdravlja, oslobađa i sa svojim narodom. Želimo imati neki period prve crkve kad je ona bila vatrena i snažna, kad je poznavala Duha Svetog, Boga koji je zaboravljen danas. Da, upravo ste, jer danas nam treba nova evangelizacija. O tom se govori stalno u crkvi, ali nove evangelizacije nema bez snažnog slavljenja, bez ozdravljenja, bez čudesa, bez znakova. Ljudi traže znakove. Kao u prvoj crkvi, kad se događalo ozdravljenje, danas je bilo prvo čitanje iz Djela apostolskih, brojne čudesa ozdravljenja, ljudi su Boga slavili i zahvaljivali, tako se crkva širila. To je jednostavno potrebno i danas da bi crkva nekako se probudila, aktivirali njezini članovi. Bez čudesa, bez ozdravljenja, to jednostavno ne ide naprijed. A Duh Sveti je živ, on je osoba, on je isti koji je djelovao u prvoj crkvi i danas sam, evo, ovisi koliko mu se otvorimo. Evo, ajmo početi s misom. Misa koja je slavljenje i misa koju vi vodite, misa koju mi ovdje svjedočimo i misa šta bi ona trebala zapravo biti. Ona je sama po sebi slavljenje, ali u ovom duhu. Tako je, misa je gozba slavljenja, gozba ozdravljenja, gozba praštanja. I ono što mi činimo ovdje, to nije nešto novo. Što mi pjevamo, slavimo Gospodina, nego to je ono staro, samo što je došlo na novi način. Mi samo ponavljamo ono što su, kako su prije kršćani činili. Njima je bilo normalno slaviti Boga, dizati ruke, pljeskati, onda da se događa ozdravljenje čudesa za vrijeme svete mise. To je nekada bilo normalno. I karizmanski pokret je donio to, ide zajedno u paketu i slavljenje i počivanje u duhu, molitvu i jezicima i uzdravljenje i čudesa. To ide sve skupa, to je jedno s drugim povezan. I mislim da je bitno to slaviti Gospodina, nekako se srce otvori za Božji pohod, za Božji dodir, za Božje ozdravljenje. Znači, ako možemo, ne znam, kad se družimo na imendan, na rođendanima, na utakmicama, pjevati, jel tako, navijati, zašto ne bi mogli u crkvi slaviti Boga? To slavljenje ne bi trebalo veze samo uz karizmanski pokret, uz karizmatike, nego da ona zahvati cijelu crkvu. Cijelu crkvu. I da nam je to normalna stvar da u crkvi dižemo ruke, plješimo, slavimo Isusa. Naravno, mi možemo imati i tihe mise. Ja isto volim i tihe mise, ali postoji i ovaj način. Znači, jedan i drugi način Bogu je mio, Bogu je prihvatljiv. Ja bih rekao da skoro ne može se Božja milost izliti na nas bez tog slavljenja Boga, bez, ne znam, veće otvorenosti prema Gospodinu. Jedan sveti duhovni pisac, mislim da je Bernard iz Kleruva, kaže prije svete mise se trebaju događati čudesa. Prije mise. Zato mi uvijek imamo ovdje pripravu za misu, pola sata. I u tome sastoji se jedno slavljenje Boga, da se srce otvori, predanje života Isusu, može jedna molitva za ozdravljenje kroz pjesmu
Tako da su ljudi onda spremni za ozdraviti kroz Božju riječ, kroz Euharistiju. Koje su prepreke o ozdravljenju? Bog daruje čovjeku zdravlje, ali često postoje zapreke o ozdravljenju. To može biti neopraštanje, recimo, zatim bavljenje okultnim praksama ili život u grijehu, nedostatak pokajanja, postoje okultne prakse, postoji nedostatak vjere. Zapravo, to se može biti prepreka da čovjek ne može primiti ozdravljenje. Međutim, zato je bitno prije misije malo imati i kratku pouku o tome, tako da svijet može prihvatiti i prepoznati svoje pogreške ili ispovjediti se da može onda primiti ozdravljenje i blagoslov. Puna je Biblija, a zapravo i riječi spasenja koje je ozdravljenje i toga da Isus želi da smo dobro, zdravo, radosno i da slavimo i hvalimo Boga. 70% svih ozdravljenja koje su događale u Evanđelju, ako ste čitali, gdje se traži vjera. Zapravo Isus kaže, vjera te tvoja spasla, vjeruješ da ti može biti dobro, vjera ti je tvoja pomogla, neka ti bude po tvojoj vjeri. Znači, vjera je bitna da bi čovjek ozdravio, vjerovao u Isusa Krista, ali isto tako ako čovjek ne ozdravi, ako je postao bolestan, opet je potrebna vjera da bi on ne mogao podnijeti zapravo svoju bolest, da to bude Bogu na slavu i to otrpljenje. Ali mislim, tamo gdje je Duh Sveti djeluje, kad se čovjek otvori Duhu Svetom, kad se prepusti djelovanju Duha Svetoga, onda je puno lakše ozdraviti od bolesti nego, evo, kad je čovjek skučen, zatvoren, kad je vjera više onako intelektualna ili šablonska, ne bih rekao tradicionalna, ali može vjera biti da je čovjek vjeruje iz navike neke, da ima zatvoreno srce, da je navikao na neke stare načine vjerovanja i teško je mu se tu pokrenuti. Zato Duh Sveti, onaj koji djeluje, koji treba čovjeka malo aktivirati iznutra. Znači, kad se Duh Sveti oslobodi u nama, onda se događa više milosti i ozdravljenja. Spomenuo sam kako je za ozdravljenje često je potrebna vjera u Gospodina Isusa, ali ako čovjek nije ozdravio, i opet mu treba vjera da bi podnio tu bolest. U bolnici ne ozdrave svi, ima u bolnici ozdrave jedan dio ljudi, ima oni koji ne ozdravljaju, ali ne mora značiti da Bog ne ljubi one koji nisu ozdravili. Bog zna zašto su neki ozdravili odmah, zašto su neki ne osjeti poboljšanje, zašto netko nije ozdravio. Uglavnom, Bog ima sve u svoje vrijeme, on zna zašto je to tako. Ali to ne znači da mi ne trebamo moliti za zdravlje ako netko nije ozdravio. Naravno, imate više vrsta ozdravljenja, ne samo fizičko, nego i duhovno. Zapravo nema ozdravljenja bez ozdravljenja duše prvenstveno. Najprije, kad ljudi ozdravi, kad se pomire s Bogom, kad se čovjek ispovjedi, to ti je pola posla. Oprosti drugima, odrekne se zlih duhova, dobro se pokaje, odmah milost djeluje. Ozdravljenje se događa. Ili kad čovjek ozdravi duhovno, onda i tjelesno se polako čovjek oporavlja. Najbitnije je to duhovno zdravlje, pa onda dođe i fizičko. Tako često zaboravimo da u sakramentu ispovijedi, odnosno pomirenja i naravno bolesničkog pomazanja, šta je sve tu već dano, kao da nemamo svijest o tome. Da, mislim da svijet nije dobro informiran zapravo da su sakramenti ljekoviti. Kao što ste spomenuli da je sakrament, dakle, ispovijed i bolesničko pomazanje, to su sakramenti ozdravljenja i krštenje i pričest, dakle, i ostali sakramenti, ali kao da svijet nije dovoljno poučen, kao da nije dovoljno informiran, kao da ne zna. Jer piše u tamo u Starom Zavetu, moj narod gine jer ne zna. Mislim da je neznanje danas veliki problem. I zbog toga što ljudi ne znaju da su sakramenti ljekoviti, da Isus danas ozdravlja preko sakramenata, da je u crkvi, ozdravljenje se događaju, zato odlaze na kriva mjesta raznim iscijeliteljima, čarobnjacima, tamo vračarima, jer nisu čuli da Bog ozdravlja u svojoj crkvi na razni način. Imamo različite načine ozdravljenja. Isto i ovo što smo sad spomenuli po sakramentima, ali od polaganja ruku do... Ima još puno načina kako možemo moliti za zdravlje što mi nismo uopće otkrili. Evo, čuli ste danas kako su apostoli polagali ruke. Može, dakle, polagati ruke na bolesne. Isus je rekao, oni koji budu vjerovali, polagat će ruke na bolesne, oni će ozdravljati. Ja vjerujem u to Isusovo obećanje. Zatim, već smo spomenuli ozdravljenje vjerom, onda i apostoli su mazali bolesnike uljem, to je danas sakrament bolesničkog pomazanja, iako postoji ulje
ulje radosti, može se moliti u ime Isusovo za zdravlje, zatim zapovijedati duhovima bolesti kao što to Isus činio za ozdravljenje. Zatim postoji dar ozdravljanja. Apostol Pavao tamo spominje da je Duh Sveti nekim ljudima dao dar ozdravljanja i po tom daru ljudi primaju ozdravljenje, zatim ozdravljenje kroz Božju riječ, slušanjem Božje riječi, osobito kroz kontemplaciju, ozdravljenje kroz Isusovu muku, Isusov križ, Isusovu osobu. Puno načina, evo, kako možemo i ozdravljati bolesne u biti, vrlo jednostavno. To nije komplicirano. Međutim, danas je vjera nekako sve se zakompliciralo i teologija i ostalo da su ljudi malo zbunjeni. Da, teologija i... Teologija, evo, kod nas je problem racionalizam. Dakle, racionalizam i njemačka teologija. Mi smo učili, studirali njemačku teologiju, a tu nema ozdravljenja. Sve se dovodi u pitanje, ti protestantski teolozi. Danas naši bogoslovi bogoslovima uče njemačke teologe i oni kad završe, postanu svećenici, oni uopće ne znaju, nisu upućeni, dobiju veliku župu i oni su protiv ozdravljenja neki, evo, umjesto da se uključe, zato što oni nemaju osjećaja krivnje, zašto ne moraju nad ljudima, zato što nisu učili o tome u školi. Znači, nisu u školi učili, to je veliki isto problem. A druga stvar, kod nas je nekako previše bio naglasak u crkvi, barem u Hrvata, to je, mislim, u drugim narodima, ta teologija patnje, trpljenja, da mi moramo trpjeti, da mi moramo ovdje patiti, da biti bolesni, žalosni, pa onda kad umremo, onda će Bog nama nadoknaditi. Znači, naravno, to trpljenje, Isus je trpio da mi ne trpimo, ali treba propovijedati teologiju ozdravljenja, teologiju uskrsnuća, ne samo na teologiju patnje, jer Isus nije ostao na križu. Isus je uskrsnuo i nama dao snagu da ozdravljamo danas. I to se uči u školi, veliki na tome naglasak, i to i dan danas, nažalost, djeluje na naše župe i na svećenike. A ostavljeno nam je u amanet doslovce da svaki kršćanin, a da ne govorimo o svećenicima, ima moć. I da po ovome što ste naveli, na koje načine sve... To je snaga uskrsloga gospodina. Jer Isus kad je uskrsnuo, on je nama, dao je nama snagu da mi možemo u ime njegovo liječiti bolesti, izgoniti đavole, možemo činiti čudesa, kao što su to činili apostoli, u ime njegovo. To je snaga uskrsloga gospodina. I to na Isus je to i prije govorio. I običao i zapravo svećenici kad počnu moliti za zdravlje, kad se uključe, onda se događa. Događaju se ozdravljenja po molitvu ime Isusa. Ja imamo puno svetaca, recimo sveti Bernard Franjevac, Sinski, sveti Ivan Kapistran, kako se onaj treći zove, pa Ignacije Loyola, isto tako, Ferelski, ne znam kako se on zove. Oni su, kad su molili za zdravlje, pa događaju se tisuću čudesa po molitvi u ime Isusa. To nije nešto novo. Zapravo to je bit, susresti uskrslog gospodina i reći on je na prvom mjestu, on je taj koji mora biti prvi, jer bez toga ne možemo ništa. Isus treba biti u srcu, na prvom mjestu u životu, ispred nas, iza nas, s lijeve, desne strane, da bude gospodar našeg srca, kralj, milosrđa. Jer kad Isus na prvom mjestu dođe sve na svoje mjesto i onda će biti uspjeha i blagoslova. Međutim, ako nije Isus na prvom mjestu, onda ne možemo naprijed. Ne možemo duhovno napredovati. To je, odnosi se to na sve. Dakle, nije dovoljno samo vjerovati u Isusa, nego predati mu svoj život i svoje srce. Ljudi imaju taj problem s predanjem. Jako bi se predali, imaju to negdje. To je možda ovaj problem što ste naveli, intelektualne vjere, di žele u srcu, imaju tu težnju u srcu, ali negdje taj razum i srce su stalno u nekoj koliziji. I onda, evo, kako moliti za to predanje i reći, ja stvarno želim da mi je Isus na prvom mjestu, da nekako ne ide, ili je to jednostavna projekcija gdje čovjek zamišlja nešto drugo, a umjesto da... Pa ovako, naši susreti ovdje i inače seminare koje vodim po Europi idu u tome smjeru. Ne samo da ljudi se moli za njihovo fizičko ozdravljenje, nego da se on najprije obrate,
a obraćenje njima bez ispovidi, bez kajanja, bez oprosta, zatim da mogu predati svoj život Isusu, treba ga na to pripremiti i onda da oni dožive to što mi zovemo krštenje u Duhu Svetom, da po prvi puta susrednu živog Isusa, da je on danas prisutan, da on danas radi. Pa ajmo, evo kad ste spomenuli, objasniti onima koji ne znaju šta je krštenje u Duhu Svetom, šta se dogodi. Pa krštenje u Duhu Svetom je jedna milost, zapravo jedna skrivena milost koja je jako bitna. Međutim, je skrivena u tim, ima puno pobožnosti u crkvi, da ljudi uopće ne znaju što je krštenje u Duhu Svetom, o tom se uopće ne govori. Kad se spomene krštenje u Duhu Svetom, obično se to povezuje sa karizmatskim pokretom. Međutim, to krštenje u Duhu bi se trebalo, moglo bi se govoriti o krštenju u Duhu Svetom bez spominjanja karizmatskog pokreta. Krštenje u Duhu Svetom kroz Euharistiju, kroz svetu misu, kroz riječ Božju, kroz, ne znam, liturgijske molitve. Ali evo, možemo kratko reći da krštenje u Duhu Svetom znači oživljavanje onih darova ili oživljavanje sakramenata koje smo mi već primili. Nekada oni oživljavaju, oni se aktiviraju, pokreću, dolaze na svjetlo i tako da onda čovjek postane svjedok svjetlo svijeta i svoje zemlje. Postoji razlika između krštenja u Duhu Svetom i izljevanja Duha Svetoga? Kad smo bili kršteni jedanputno, mi smo već svi doživjeli krštenje u Duhu Svetom. Već. Međutim... To je nekako blokirano, neki zatvoreno. Svjesni, jedni su svjesni, drugi nisu svjesni. I sad ako se čovjek krsti kao odrasta, onda on može to doživjeti odmah, krštenje u Duhu Svetom. Međutim, ako smo mi kršteni, a nismo toga bili svjesni, bili smo maleni, nismo to znali, zato su duhovne obnove dobre i molitveni susreti da ta milost, da mi postanemo svjesni onoga da je Duh Sveti u nama i da se ta milost izlije iz nas, jer Duh Sveti već boravi u nama i on se u nama pokreće, on u nama se budi. On se oslobađa iz nas i Duh Sveti, i darovi Duha Svetoga. Znači, ne radi se o primanju Duha Svetoga, nego o njegovom oslobađanju. I u biti to je krštenje u Duhu Svetom. Koji su darovi Duha Svetoga, pored ovih sedam darova koje vjerojatno svi konvencionalno znamo? Pa tamo se spominje sedam darova Duha Svetoga. Imate u Korinčanima, Pavao spominje prije dar jezika, koji prati redovito krštenje u Duhu. Tumačenje jezika, dar proroštva, zatim postoje darovi ozdravljanja, dar vjere, darovi čudesa, dar mudrosti, spoznanja, razlučivanja duhova. I postoje drugi darovi Duha Svetoga. Uglavnom, bitno je shvatiti da je Duh Sveti onaj koji daje čovjeku darove za izgradnju crkve. No, ako se ne dogode darovi koji su spomenuti, onda čovjek isto misli da možda tu nešto dobro ne radi, jel to... To je sve naravno jedno konceptualno, mentalno očekivanje, ali šta ako se nikad ne oslobode? Duh Sveti zna što nam treba. Neka se dogodi odmah, jednostavno da ljudi počnu moliti u jezicima, padnu u duhu, aktiviraju se ti darovi, trenutno bude. Međutim, nekima se dogodi nakon mjesec dana možda, ne mora moliti u jezicima, ali na jedan put čovjek osjeti veću ljubav prema svetoj misiji, prema sakramentima, na jedan put počne moliti kao da je dobar s Isusom, počne drugim ljudima pomagati, ima više ljubavi za druge. To su sve znakovi krštenja u Duhu Svetom. Ne mora biti samo dar jezika i darovi ovi vidljivi. Divni. Biti, da, drugi da, to je jako važno da se evo kaže čovjeku, da ga se utješi, da kaže evo to što si drugačije počeo moliti ili to što si, to osjećaš veću ljubav, to je dar Duha Svetoga, ne trebaš čekati dar u jezicima ili kad kažu nisam pao, danas isto bilo par trenutka, kad kaže nisam pao, nisam nešto dobro radio, očekivao sam, tu je to očekivanje koje je problematično, jer se čovjek onda više zatvori umjesto otvori, ali evo i to treba reći. Nekim ljudima treba malo više, sigurno. Zato mi imamo i priprave za krštenje u duhu. Postoje seminari krštenja u duhu. Dobro je primjerice ako ljudi osjeti da su zatvoreni, da ne mogu se jednostavno pokrenuti, da obavi duhovne vježbe u šutnji, 7 dana, 15. Tako da će to onda doći polako na svoje. Nekom treba više vremena, netko se više otvori. Mlađi su otvoreniji, puno stariji. Recimo, kad je čovjek stariji, onda je on dosta zatvoren i izblokiran i dok se dođe do njega, dok se to malo, treba puno vremena.
neko svih, ali redovito su mlađe i djeca puno otvoreniji od starijih. Za vrijeme krštenja u duhu vi objasnite šta se točno zbiva. Pa obično ja reknem ljudima, nabrojim 5 stvari koje se događaju kroz počivanje u duhu, svetome, fizička ozdravljenja, svakako ima oni koji su svjedočili, danas su bilo svjedočenje o ozdravljenjima koji su ljudi iskusili. Zatim duhovna oslobađanja od zlih duhova, nekakvih strahova, blokada, zatim emocionalno ozdravljenje, da Isus liječi rane kroz to, zatim događaju se krštenja u duhu svetom i jednostavno to je blagoslov. I ja bih rekao da svatko drugačije doživi to počivanje u duhu i taj blagoslov. Ali i oni koji ne padnu u duhu, vidjeli ste danas njih 90% je možda palo u duhu, ali oni koji nisu, i oni su primili milost i blagoslov. Valjda onaj ko treba neku pomoć, neko ozdravljenje, onda oni i počiva u duhu. Tko ne treba, on valjda ostane na nogama. Jo. To još da istraživate. Da, a i svi smo različiti, pa jest. Evo, tako je nekako, nema pravila. Krštenje u duhu isto donosi te jako važnu duhovnu slobodu. Vi ste to jako lijepo opisali, uvijek lijepo kažete kakva je to sloboda. Pa ja mislim da je velika šteta što mnogi kršćani, svećenici, sestre i mladi i katolici što nisu doživjeli to iskustvo krštenja u duhu. To je velika šteta za crkvu. I ono je ponuđeno svima. Koliko čovjek se otvori, koliko dopusti Duhu Svetom da on djeluje. Jer kaže tamo Sveti Pavao, bez Duha Svetoga ne možemo reći Isus Krist je Bog. Znači, puno je lakše onako ostaviti na onom starom kako je bilo, ta vjera tradicionalna, nije ni to loše. I govoriti kako je bilo nekada, zatvoriti svoje srce, ali kako kaže Papa Franjo, potrebno je da se kršćani otvore da i Duh Sveti iznenadi. I Duh Sveti želi učiniti nešto novo danas, preko mene, preko tebe, ali opet koliko čovjek mu dopusti. A ako se zatvori za djelovanje Duha Svetoga, Duh Sveti neće nasilno nešto činiti, jer Duh Sveti se čini u ljubavi. Znači, postoji mogućnost kad vjernici se opiru Duhu Svetom, kad mu smetaju da djeluje, da se oni razbole. Čovjek se razboli jer se zatvori od djelovanja Duha Svetoga. Da. Danas ste rekli kako u Europi, govorimo o tome sad cijelo vrijeme, ali kako se u Europi ne moli za zdravlje i stoga vjera slabi. To je to, opet Duh Sveti, ozdravljenja, čudesa. I da ljudi odlaze u druge zemlje, pogotovo mladi ljudi, koliko njih odlazi u druge zemlje, ali zapravo na tom putu gube i vjeru i dušu. Ovako, mislim da je to velika odgovornost na nama svećenicima kad vidimo da naši mladi odlaze iz župa, cijela obitelj odlaze. Čitao sam nedavno kako je iz Livna u mjesec dana otišlo 60 obitelj iz Bosne. Međutim, kad bi se u našim crkvama, samostanima, u župama, kad bi se na ovaj način, kao što spominju, evo, primjer u Šurkovcu, ima drugim župama, kad bi se Bog slavio molitve za ozdravljenje, kad bi bile molitve oslobađanje, ne bi ljudi odlazili, mladi ne bi odlazili. Oni bi ostali tu. Znači, zadatak nas, svećenika, je da mladima donosimo Isusa. Kad čovjek upozna Isusa, on neće otići nigdje. Može on otići bilo gdje, ali Isus će uvijek biti uz njega i on, i ako ode negdje, on neće zalutati. I zato je naš zadatak, velika je odgovornost svećenika, ne samo klasika ono što se tiče misa i propovjedi, nego mladima pomoći da oni susretnu Isusa. Međutim, ako ja nisam susreo živog Isusa kao svećenik, ja ne mogu pomoći to drugima. To je problem. A karizmatski pokret, karizmatska obnova i duhovni vježbe, osobito u šutnji gracijanske, mogu pomoći čovjeka da susretne živog Isusa koji danas djeluje u svijetu. I onda kad ima živog Isusa, ti njega uhvatiš, imaš oslonac, više ti, ništa te ne može više poljuljati. Da. Zapravo on brine za apsolutno sve. On se brine za sve tvoje potrebe. Za sve potrebe. Za sve. Da. Ja to znam po sebi.
Da, to je jedini oslonac. Onda i sve se odvija upravo onako Isus, kako... Kad ja svoj život predam Isusu, onda Isus ništa od mene neće oduzeti. On samo daje. Međutim, evo, ljudi žele, naši ljudi otvoreni, vjernici, katolici, Hrvati, ali treba im pomoć, malo im samo pomoći da oni Isusa upoznaju, da je on živ, da je danas prisutan. Nije otišao negdje, nego on je tu, da s njim možemo razgovarati. Da, on, da mu dopustimo da on osvoji naše srce. Kao da stvarno idemo previše u prošlost i mislimo da se radi o nekom mitu, a kao opet vjerujemo, ali zapravo ne vjerujemo da je to direktna veza. Da, ali bez Isusa, bez živog Isusa mi nemamo nade, nemamo budućnosti. Svakom čovjeku treba živi Isus. Ali vjerovati i moliti ne mora znati da se čovjek neće spasti, ne mora značiti. Međutim, ovo je nešto posebno. Kad ja susretnem Isusa, on je tu, on me promatra, on mi je blizu, on se brine i onda sam ja potpuno siguran. On me neće nikad ostaviti. Većina mladih koji su danas intervjuirani su zapravo bili, većina njih je rekla, susrela sam živoga puno Boga. Puno mladih ste vidjeli. Je, bilo jako puno mladih i to je ono što je prelijepo. I baš su, evo, svi ponavljali tu jednu te istu rečenicu. Susreli smo živog Isusa, Isus je živ. Uskrs je blagdan tijela, Bog voli tijelo. I Sveti Pavao koji je rekao, proslavite Boga u svome tijelu. I ta priča, odnosno ta problematika o kojoj smo isto već razgovarali, koja se dogodila negdje u 15. stoljeću, za to nepovjerenje prema tijelu. Tako je. Nekada, kao što ste to rekli, naglašavalo se samo važnost duše. Dakle, duša je vječna, duša ide Bogu, tijelo nije važno, tijelo se raspada, tako dalje. I onda je to oslablo i molitvu za ozdravljenje. Znači, međutim, mi znamo da je Isus Krist uskrsnuo, da je tijelo važno. Mi vjerujemo u uskrsnuće tijela. Jer da Isus nije uskrsnuo, onda je uzaludna naša vjera, naše propovijedanje. Zato možemo reći da je kršćanstvo, da je zapravo vjera uskrsnuće tijela. Mi to učimo i zato Bog voli tijelo, on želi ozdraviti moje tijelo. Dakle, Isusovo tijelo je, Isus se utjelovio, njegovo tijelo trpjelo, njegovo tijelo preobraženo, uskrslo. I zato Isus želi ozdraviti moje tijelo. Dakle, on voli čovjeku tijelo zato što će tijelo uskrsnuti u posljednji dan. Dakle, đavo onaj koji mrzi tijelo, želi ga upropastiti, ali Bog voli tijelo. Isus je došao cijeloga čovjeka ozdraviti, njegovu dušu, njegov duh i njegovo tijelo. A to je najveće ozdravljenje, doživjeti uskrsnuće tijela. Ja vjerujem da ono što se dogodilo Isusu, da će se to dogoditi i meni, dogodit će se i nama. Tko bude vjerovao, tko se bude spasio, sve što je Bog stvorio, sve je dobro. Bog voli, on ima važno tijelo. Zanimljivo je kako ispovjedamo svoju vjeru i onda dođemo do trenutka kad govorimo vjerujemo u Duha Svetoga, u Svetu Crkvu Katoličku. Uskrsnuće tijela. I to sve tako samo kažemo, da, ne znam što je, a zapravo ne znamo, ne ulazimo u smisao. Ja bih htio poslije smrti ići u nebo, ja ne bih htio ići u pakao. Međutim, rijetko ćemo čuti od nekoga da on kaže, ja vjerujem u uskrsnuće tijela. Dakle, da ono što se dogodilo Isusu, dogodit se također i meni. Bog traži vjeru koja iščekuje, odnosno koja je puna iščekivanja, radost i taj dar radosti. Tako je, Bog želi da se mi radujemo. Isus kaže tamo na jednom mjestu, želim da vaša radost bude potpuna. Jer Isus kad je uskrsnuo, onda on nas, nama je dao tu radost. Zato uvijek trebamo moliti da nam dadne Gospodin tu milost, da se možemo radovati zato što je on uskrsnuo. Bog je radost, Bog želi da se radujemo. Ne samo kad umremo pa ćemo se mi radovati. Ovdje ćemo tugovati, ovdje ćemo trpjeti, ne znam, biti bolesni. Pa kad umremo sve će se riješiti. Nego Bog želi ovdje nas ispuniti svojom radošću. Dati nam svoj mir i da tu radost širimo drugim. Jer ako čovjek nije u radosti, ako nije radostan kršćanin, on ne može duhovno napredovati. Tako je. Papa Franjo stalno govori da kršćani koji su žalosni, oni su bolesti. A opet,
radost dolazi od uskrsnog Isusa, radost dolazi od Duha Svetoga, radost ne možeš kupiti, ona dolazi kad čovjek susretne Boga, kad se obrati, kad se pokaje, kad se pomiri, doživi krštenje u Duhu Svetom, kad ozdravi u biti, dođe radost. A zli ide na tijelo, i zli ide na misao, ide na tijelo. I to je ona moć razlučivanja, odnosno dar razlučivanja koji smo isto dobili, ali ga ne koristimo. I onda uđemo u te neke zbunjenosti gdje se počnemo poistovjećivati s mislima koje su zapravo crne i negativne. Da, zli želi, on mrzi tijelo, on želi preko tijela doći do duše, zato imamo danas, mladi su vrlo slabi na tijelo, imamo... Đavo želi preko tijela doći do duše, želi da tijelo ide u prostituciju, da se tijelo tetovira, da se buši tijelo, da se čini grijesi tijela, jer on želi, za on je mrzitelj tijela. A i naravno i kroz misli, i kroz um, kroz, ne znam, razum, želi nas jednostavno uništiti. Zato je potrebno razlučivanje duhova. A opet razlučivati duhove ne možemo ako nismo se otvorili djelovanju Duha Svetoga. I taj dar je jako bitan za one koji su u vjeri, i kršćani bi trebali svaki dan razlučivati duhove. Tko nam to govori? Je li to nešto od Boga, ili nešto nam neprijatelj govori, ili nešto dolazi od nas? Svaki dan. Jer ako ne razlučujemo, onda nismo kršćani pravi. Onda možemo nasjesti, može nas neprijatelj zavarati. I kad nas on slomi, nas i naše obitelji, onda se mi sjetimo biti tko je bio, tko je stojao iza toga. Da se to ne bi dogodilo, da svaki dan treba prepoznavati tko nam to danas govori. Je li Bog, je li neprijatelj, je li smo to mi? Ovdje se događaju i molitve oslobađanja. Da, pa ja uvijek obično činim da sama sveta misa bude kako je u misalu, kako su rubrike, tako ide sveta misa, jer ne želim tu ništa mijenjati. Ali prije mise imam običnu molitvu oslobađanja, obnovu krsnog zavjeta, dakle da se ljudi odreknu zla, zli duhova, onda izmolim jednu molitvu otklinjanja. I to je jako bitno i mislim da to posebno ljude privlači, uzbuđuje ta molitva oslobađanja, moć nad neprijateljskom silom, nad zlim duhovima. U ime Isusa, snagom Isusa Krista. Isus kaže, u moje ćete mi izgoniti đavle, u moje ćete mi liječiti bolesnike. I kad mi molimo ime Isusa, onda je Isus tu. To je isto kao da Isus moli. On je blizu, onda djeluje. A naravno, uz to, potrebno onaj koji moli u ime Isusa da svima oprosti. Dakle, moliti u ime Isusa, vjerovati i oprostiti svima. Onda će ta molitva biti djelotvorna. Neki put čak čovjek može oprostiti drugima, ali teško prašta sebi. Mi svećenici imamo puno iskustva dok razgovaramo s ljudima, dok ispovijedamo. Problem taj da ljudi ne mogu oprostiti sebi. Recimo, žena je napravila pobačaj ili je išla kod vračare nekakve nešto i sad ona je ispovijedila se, Bog je oprostio. Međutim, nju god nam progoni taj osjećaj lažne krivnje, zašto je to učinila. I koliko puta čujem, kaže, ja ne mogu oprostiti sebi. Ali Bog želi da oprosti sebi. Zato je nekad dovoljno samo kazati, ja opraštam sebi pobačaj, opraštam sebi što sam čitao horoskope, što sam se bavio magijom, išao na bioenergiju, na jogu, na reiki. Opraštam sebi što nisam dovoljno molio, što sam mrzio ljude. Ja opraštam danas sebi. Vrlo jednostavno. I onda idemo dalje. Da, ono što je čovjeku najnevjerojatnije, povjerovati da je to tako lako. Tako je, Bog oprašta nama i tako smo i mi dužni oprostiti drugima, oprostiti sebi. Jer opraštanje je bitno za naš duhovni rast. Naravno. Bog se ne umara praštajući, ali nekad nije lako, ali nije ni nemoguće. Vježbati se u tom i moliti Gospodina da nam srce koje oprašta, koje ljubi. Kao da nam svima nedostaje i taj dar slušanja, ono to što Papa Franjo kaže, apostolsko uho imati, koji je danas među ljudima zapravo gotovo pa nepostojeći. Da, slušati, zapravo to je molitva, slušati. Često dok razgovaram s ljudima, jednim uhom slušam Gospodina, a drugim uhom slušam ljude i njihove probleme.
I to danas nije lako. Većinom ljudi mogu puno pričaju, ali teško je slušati. A samo nekad kad čovjeka slušaš, on može ozdraviti. Dok ti on izgovori svoje probleme. Ali kroz to slušanje je vezana i šutnja. Naravno, šutjeti, Bog moliti znači slušati, a Bog najviše govori u šutnju više dok slušamo. Evo, pa možda više rad na tome da možemo slušati tuđe probleme. Jer ja slušam probleme ljudi već godinama. To besplatno, ja to uopće ne bi morao slušati njihove probleme. Ja to radim iz ljubavi. Imate svećenika koji uopće ne razgovaraju s ljudima. Ali to slušanje, to je kao molitva, to je egzorcizam nekada. Da se ljudi oslobode, ozdrave samo kad da oni osjete da mogu reći tebi svoje probleme, svoje brige, bolesti, tako. Mm-hmm. A i to je neki dar, ja mislim. Da, i danas ste, pa ne znam koji put, isto lijepo rekli da je milosrđe ljubav prema bijednima. Definicija milosrđa jest ljubav prema bijedi. A to je ljubav prema grešnicima, prema ljudima koji su zalutali, koji su odbačeni, prema bolestnima. Da i Bog čeka, grli, ozdravlja, oslobađa svoj narod, da i Bog nije otpisao. Božje milosrđe na djelu. Da, isto tako bi bilo lijepo da smo milosrdni jedni prema drugima, da ljubimo rane Isusove zapravo kad ljubimo drugu osobu. I da si tako, ako nam je već jako teško, a čeznemo za Isusom i volimo ga, onda da si bar to na taj način prikažemo, jel? Da, konkretno je kršćanstvo uvijek ide u dva smjera, ljubiti Boga iznad svega, cijelim svojim bićem, i ljubiti bližnjega u bližnjemu. A ne, taj bližnji nije onaj čovjek samo kojem treba hrana, karitas i nekakva pomoć, više duhovna pomoć. Pomoć mu da on Isusa upozna, da se ispovidi, da se približi Isusa, ali ide naravno i pomoć u materijalnim dobrima. Gledatelji koji će gledati ovu emisiju, neki će ozdravljati samim time što će slušati ove riječi. Ja vjerujem da je Duh Sveti tamo gdje su riječi pomazane Duhom Svetim. Znači, kroz knjigu dobru, kroz časopis, dobre kateheze, dobre propovijedi, dobre emisije, dok oni samo slušaju, oni mogu primiti ozdravljenje. Ja imam svaki mjesec na Radio Mariji, imam emisiju, i gdje molim za ozdravljenje i preko radija, i onda se ljudi javljaju da su ozdravili od bolesti dok slušali emisiju. Na daljinu. Jer Bogu to nije problem. Naš Bog je živi Bog. Mi ne vjerujemo u mrtvog Boga. Njemu to nije problem udaljenosti. To je isto jedan od načina ozdravljenja zapravo, koji nismo spomenuli, ali da, ozdravljenje na daljinu. Pa evo, dragi gledatelji, uvjereni smo u ovoj emisiji koja nosi naziv Uvjereno, da evo, Isus koji je živ, ozdravlja i na ovaj način. Isus je živi danas, ozdravlja. Da, Isus je živi danas. Meni to uopće nije problem prihvatiti, jer Isus je mene ozdravio. Ja sam isto imao problema sa srcem, imao spuštena stopala, imao sam bolove u leđima, mene Isus ozdravio. Htjela sam doći i do tog dijela, evo, vaše priče. Koje je vaše iskustvo? Čovjek bi pomislio, vi koji ozdravljujete, iako naravno ne možete vi bez Duha Svetoga, Bog upravo to želi da surađujemo i da onda to bude Duh Sveti, ali preko vašeg tijela i preko cijelog vašeg bića. Kako se vi nosite da ste jednostavno u nekom tijeku koji je uvijek u zaštiti i gotovo bez napada, što bi bilo suludo promišljati, da nemate svoje opterećenja i neke svoje rane? Naravno, ja isto imam, neka se znam umoriti, imam, treba mi dakle odmor, vrijeme molitve, vrijeme razmatranja, imam svoj molitveni život, imam svoje, ispovijedam se kad imam nekakve velike nastupe prije duhovnih obnova. Imam svoje duhovno vodstvo, znači svoju pratnju, imam ljudi koji moli za mene. Jako je, svećenici koji su uključeni u tu službu ozdravljanja, oni moraju imati uza sebe tu duhovnu, molitvenu, dobru pratnju, zdravu pratnju, oni koji mole da to ide dalje. Možemo sad, evo, gotovo idemo prema kraju, se pomoliti, stvarno, nešto možemo što bi bilo... Možemo se pomoliti za naše gledatelje, jednu tako molitvu za ozdravljenje snagom Isusa Krista, uskrsloga. Evo.
Dakle, slijedi sada molitva, pomolimo se. Molimo te, Gospodine Isuse Kriste, uskrsli. Svoje ruke probodene, proslavljene, položi na naše slušatelje, naše gledatelje. Ozdravi ih od bolesti duše i tijela, dotakni ih, oslobodi ih od svakoga zla, od zloga. Ispuni ih Duhom Svetim, preobrazi ih. Neka Tvoja sila uđe u njihova tijela, potpuno ih iscijeli iznutra i izvana. Obnovi ih i vrati na priješnju dužnost. To te sve molimo po istom Kristu, Gospodinu našem. Nadam se da će se dogoditi ta vrsta vjere i povjerenja, da uđemo stvarno u značenje nakon ove molitve, biblijsko značenje riječi šalom, i da stvarno povjerujemo u to, u Isusove riječi, da nam želi dati život u izobilju. Evo, neke završne riječi. Evo, neka zbog sve blagoslovi, neka uskrsli Isus bude s vama u vašem životu, i povjerujte da je Isus Krist živi, da On vam daruje život vječni, uskrsnuće tijela. Amen. Hvala vam puno, fra Pavicu, fra Ivo. Hvala vam na ovom susretu. Evo, za sve one koji su željni ili koji još nisu upoznali živoga Boga, živoga Isusa Krista, koji je stvarno živ, nek dođu premijerna, evo, i nek se sami uvjere u snagu i u život i u radost uskrsloga. Šurkovac. Hvala lijepa i vama na Božji blagoslov.